namazni peškir ili bilo šta. Eto, krenut ćemo od ove najveće bočice i lagano ću je ispraviti. Imamo zatim manju bočicu jednu. Imamo još jednu. Još jednu. Još jednu. Ne znam, ovo se ne može nazvati bočicom, možda i može, ne znam. Ona ima zaobljeno ovo dno, pa je ne mogu ostaviti uspravno. Ako ostavimo, onda će lupiti i vas koji ste već u miru, tišini, može vas prepasti, a ne opustiti. Tako da ona neka stoji položena na stolu. Znači, imamo 1, 2, 3, 4, 5 bočica. Znači, 1, 2, 3, 4, 5 bočica. S tim da ovo zadnje, kao što sam već rekla, ja nikako ne mogu da doživim kao bočicu. Bočicu uvijek doživljavam kao nešto ovako. To je valjda subjektivno nešto. Sad, prvo što sam uspravila i što sam počela stvari sa ove strane da brojim, to je gel za tuširanje. To je esencija Adria, uljni gel za tuširanje, naranča i mali opis je tu i piše dubinska hidratacija i osvježavajući miris naranče. Ovo je 250 ml. Sad, ovako, ostavit ćemo tu i prijeći na drugu stavku koju sam nabrojala, a to je ova lijepa bočica i tu nam je Biobalance super serum ili zlatni serum. Treća stavka, po znacima navoda stavka, je ovo malo čudo za Temua. Slobodno sumirajte. Ovo je tako nešto lijepo i zanimljivo i opet ću reći lijepo, odnosno prelijepo. Ovako ja kad sam tek ovo dobila, kad je došlo s Temua, fino sam onako sjela i gledala i divila se ovome. Mislim šta ljudi naprave. Pa umjetnost. Sad prelazimo na četvrtu stavku, odnosno bočicu. A ona je slična ovoj drugoj. To je također serum, The Ordinary serum. Bočica je prazna, nema ništa, potrošeno je. Moći ćemo iskoristiti kasnije za malo ovih, kako se to na engleskom kaže, lid sounds i Pepo. Je ovaj ovako, to je parfem, piše Lady Million, Paco Rabanne, pa miriše onako kao i pravi parfem. Sad, ne znam, uglavnom lijepo, kao da je i pravi originalni. Sve je, tako. Znači, imali smo 1, 2, 3, 4, 5
konzistencija proizvoda unutra je slična, to jest gusta, ali vidite unutra su ovi komadići, mali komadići zlata, zlatni komadići, sad je poneko zlato, je lijepo nešto, samo takve boje, ne znam, uglavnom ovo se zove super serum, gold and peptide. Evo, predivno, toliko je divno da mi je ovo čak i žao da trošim. Uzmem ovako i gledam, držim to pored kao neki ukras, stvarno ovo divno je stvarno. Estetski je divno, a i na koži kada se stavi je odlično stvarno. Sad, ovo ovdje je prelijepo umjetničko djelo. Evo ovako. Kada sam tek naručila ovo na Temu, kada sam onako gledala, pitala sam se kako to je ono kao šprica, kao nešto, međutim, to izgleda ovako. Uzmete tu, odvrnete i onda vam od dosta iziđe ovako ovaj štapić. Evo ga ovako. I onda se to malo ovako stavi. Kako se zove, stvarno ne znam. Bacila sam ovu kuticu u kojoj je ovaj parfem već došao. I sad evo, nisam do sad razmišljala o tome, stvarno ne znam kako se zove. Uglavnom, ovo je na Temu koštalo nekih, čini mi se 8 konvertibilnih maraka. Miris je divan, onako malo jači. Čini mi se da je pisalo kao da je to neki arapski miris iz Emirata. Kod njih je to sve nešto jako, sve nešto intenzivno. Pa i ovo, ali je stvarno ugodno i lijepo. I ne izlapi tako brzo. Sad ono što mi se posebno dopalo na ovoj pločici jeste ovo. Pogledajte, ovaj dole dio crveni i to je ono kao nešto baršunasto, a izgleda, znate, kao podsjeća me na pečat, znate, kad onaj u filmovima ili serijama bilo sa tematikom iz davnih dana ili čak modernije nešto, pa kada umoče onako ovaj pečat stvari kapnu, ja sad ne znam je li vosak nešto i onda ovako pritisnu i to ostane i ovo me tako podsjeća na to. Nisam to baš fino opisala i rekla, ali mislim da će vam svima odmah stvoriti slika onoga o čemu govorim. Ovo je također serum, slično kao i ovo je serum, naravno malo je drugačije. Ovo je već potrošeno, bočica je prazna i ovaj serum je bio malo za nijansu jednu malo rijeđi nego što je to ovaj od Biobalansa, a ovaj inače je ordinary serum. Ovo parfem je uzorak ili nešto kupljeno kod naših dobrih starih, već možemo reći Kineza. Postali su stari u našim prostorima. Pokušat ću da prstim, želim da mi ovdje miješi dok s vama razgovaram. Ovo je stvarno predivan miris. Evo ovako. Sada
peškir na mom stolu. Pregrela sam stol sa peškirom, veliki peškir za tuširanje. I uvijek kad naiđem pored ovog stola uradim ovo. Volim ovaj osjećaj. A volim i ovu boju. Kao boja pistacije. Ovo me malo smiruje. Jeste kada ovo radim, kao da posjeća, kao da nam je koža suha. Pa moramo namazati kremom, ali na rukama taj osjećaj nije lijep. A ovako jeste lijep. Bar me. Ovako, sad ću da probam da malo otvorim sve ove bočice pa da vidimo kako zvuče ovi njihovi poklopci kada se otvara. Evo ovako, počet ću opet sa lijeve strane, s lijeva na desno i da vidimo kako to zvuči kada hoćemo da skinemo čep od ovog gela za tuširanje. Prelazimo na ovaj zlatni serum da vidimo šta nam on može ponuditi. E sad, pošto je ovaj moj mikrofon prilično osjetljiv, hvata sve žive zvukove, vjerovatno je uhvatio i ovo moje krčanje crijeva. Nisam gladna, ali nešto se dešava. Možda nisam trebala pojesti ovu narandžu koju sam pojela kada sam krenula da snimam ovo. Večeras je sve nešto kao narančasto, kao žuto, kao zlato. Čak evo i ovi poklopci od ove dvije bočice su zlatne boje. Evo tu da okrenemo ovako da se vidi i ovo tu lijepo je. E sad da vidimo ovo. Ono što je zanimljivo